sjeveru svijeta, gdje šume šapuću po snijegom, a more diše u tišini, priča se stara legenda. Legenda o ptici crnih krila, lukavoj, moćnoj i mudroj. Kažu da je ta ptica promijenila svijet. Kažu da bez nje svjetlost nikad ne bi došla. Ovo je njezina priča. Legenda o vrani, tvorcu svijeta. Nekada davno svijet je bio u tami, bez dana, bez noći, bez svjetlosti. Ljudi su živjeli kao u snu, ne znajući kad počinje jutro, a kad nastupa mrak. Rijeke su tekle sporo, kao da i one spavaju. Zemlja je disala tišinom. A visoko, iznad planina i mora, živjela je vrana. Lukava, radoznala, moćna. Letjela je svijetom koji još nije znao za svjetlost. Posmatrala je, pitala se, zašto sve mora biti u tami? Jednoga dana vrana je čula priču o starcu, koji u svojoj kolibi čuva kutije pune svjetlosti. U jednoj kutiji bilo je sunce, u drugoj mjesec, a u trećoj zvijezde. Ali starac nije želeo da ih pusti. Htio je da svjetlost ostane samo za njega i njegovu unuku. Vrana se nasmijala, jer nije bilo tajni koju ona ne bi pokušala otkriti, i odlučila je da ih ukrade, ali ne silom, nego lukavstvom. Pretvorila se u borovu iglicu i kad je djevojka došla po vodu, pala je u njen vrč. Djevojka je popila vodu i tako je vrana postala dijete u njenom trbuhu. Rodilo se dijete, crnokoso, mirno, sa očima koje su sijale mudrošću. Djevojka ga je voljela, a starac ga je čuvao kao najveće blago. Ali dijete bilo je isto kao i vrana, radoznalo i nestašno. Jednog dana, dok je starac spavao, dijete otvorilo prvu kutiju. Iz nje je izletio mjesec, mek, srebrn i tih. Zaokružio je kolibu i popeo se visoko na nebo. Starac se probudio i plakao od bijesa, ali bilo je kasno. Nekoliko dana kasnije dijete otvorilo drugu kutiju i zvijezde su poletjele kroz tamu, kao iskre iz ognjišta duhova. Tada je starac sakrio posljednju kutiju, onu u kojoj je bilo sunce. Ali vrana nije odustala. Jednog jutra, kad je starac otvorio vrata kolibe, dijete se pretvorilo u crnu pticu, zgrabilo kutiju i proletjelo kroz dimnjak. Letjela iznad planina i mora, a sunce joj je grejalo krila.
Ljudi dole su prvi put vidjeli svjetlost. Zemlja se probudila, vode su zasijale, drveće se zazelenilo. Ali sunce je bilo prejako. Počelo je da pali njeno crno perje. Vrana ga je ispustila iz kljuna i ono se otkotrljalo po nebu. I tako je, kažu, svijet dobio dan. Iako su neki rekli da je vrana lopov, narodi sjevera su je slavili kao stvoriteljicu, jer da nije bilo njezine radoznalosti, svijet bi dalje bio u tami. Tako se i danas, kad sunce obasja planine i more, kaže da se vrana još uvijek smije negdje visoko, u oblacima, podsjećajući nas da i u nestašluku može da se rodi svjetlost. Ako vam se svidjela ova priča, zapratite Legende svijeta i pridružite se našem putovanju kroz mitove i legende svih krajeva planete. Do sljedeće priče gledajte prema svjetlosti, jer negdje iznad nas vrana još uvijek leti.